Iako je do sada Vincekovo bila prilika za okupljanje vinara Srijemskog vinogorja, od ove godine Martinje i službeno postalo vrijeme kada se vukovarski vinari uz krštenje mladog vina predstavljaju javnosti. Pa Martinje kao blagdan u našem Srijemskom vinogorju nije do sada toliko obilježavan. Mi smo se više bazirali na blagdan Svetog Vinka kad počinjemo radove u vinogradu, ali sve više i više potražnjamo gostiju koji dolaze u grad. Uvidjeli smo da i blagdan Martinja bilo bi lijepo da ga obilježavamo, pa smo se odlučili na to da ga malo više obilježimo i za javnost. Mi smo dosta to međusobno mi sami vinari održavali, ali sad smo odlučili da taj blagdan više populariziramo javnosti i da ga približimo građanima. U biti se po nekim starim običajima da na današnji dan mošt, znači iz ovogodišnje berbe, prelazi u mlado vino. 2016. godina za vinare neće biti zabilježena kao ekstremna niti po izvrsnosti, ali niti po izražene manjkavosti. No usprkos ponekim vremenskim ekstremima, čini se da će ovogodišnja vina biti relativno dobra. Godina je bila dosta kaotična, znači imali smo puno oborina, imali smo dovoljno sunca, sve u svemu naši vinari su postigli dobre rezultate. Prošlogodišnja berba je bila nešto bolja, ali i s ovom godinom smo izuzetno zadovoljni, jer i količine grožđa su na nekoj prošlogodišnjoj razini, a i kvaliteta samog uroda je bila dosta dobra. Pa ćemo danas i kušanjem ovih mladih vina, mislim da ćemo vrlo brzo zaključiti da je godina bila dosta uspješna za naše vinare. Uspješna godina ljubiteljima enogastronomske ponude svakako je razlog za slavlje koje je, osim u simboličan prelazak mošta u vino, obilježeni kulinarskim delicijama. Vodeća sorta je još uvijek graševina. Od bijelih sorti to je graševina, tu je zatim prate traminac, zatim u manjim udjelima su to pinot sivi, silvanac, chardonnay. I dok ove ostale sorte su manje od crnih sorti, tu je Frankovka kao vodeća sorta, ali već dugi niz godina tu je u procesu proizvodnje i Cabernet Sauvignon i Merlot, tako da i sa tim crnim vinima postižemo dosta dobre rezultate. I da se na trenutak samo što vratimo na današnji događaj, osim kušanja i krštenja vina, što ste pripremili za degustaciju? Pa za degustaciju smo pripremili mlada vina iz ovogodišnje berbe, što bijela što crna. Naravno, ta vina smo ponudili našim gostima različite kiflice, pogačice sa čvarcima, različite slavonske delicije poput švargla čvaraka i naravno pečenih kobasica i ostalih delicija koje se izuzetno slažu sa našim vinima. Sve jače okretanje turističkog potencijala Vukovara i Srijema upravo ovakvom tipu ponude svesrdno podržavaju i čelnici grada. Upravo je grad financijski i logistički pomogao osnivanje zadruge Vukovarska vina. Sa preko 800.000 kuna smo zajedno sa Fondom za obnovu i razvoj grada Vukovara sudjelovali u samom opremanju prostora, u sanaciji prostora i dobili smo jednu novu, ajmo reći, turističku atrakciju sa autohtonim proizvodima. Evo, baš u razgovoru sa voditeljem zadruge izražavam svoje zadovoljstvo sa njihovim radom, ali vjerujem da su to tek počeci, da će u budućem periodu oni biti još prepoznatljiviji na ovom našem području. Imamo specifična svoja vina, vrhunska vina, imamo sve veći broj turista, ne samo onih što dolaze kruzerima, evo imamo i sve više djece koja obilaze grad Vukovar i uistinu trebamo iskoristiti ovu našu ponudu i biti ponosni na ove naše autohtone proizvode. Afirmiranje Srijemskog vinogorja među domaćim stanovništvom zadatak je kojeg su se prihvatili u zadruzi Vukovarska vina, a poseban potencijal vide u gostima iz inozemstva, točnije onima s riječnih kruzera kojih je u Vukovaru svake godine sve više i više.